Biće u roku dva dana negdje oko 150 panjeva na području grada i radimo sa firmom Poljoprom iz Zagreba, odnosno kod Velike Gorice. I na mjesto tih panjeva će se saditi nova stabla. Znači, panjevi su uklanjaju da bi se lakše održavale zelene površine, da bi se opet novi nasad i stabala sadili.